Pobjednik šova Nikad nije kasno i jedan od najpoznatijih pjevača iz Hercegovine, Romeo Nikolić, ovotjedni je gost emisije Vrijeme za goste. U razgovoru sa urednicom i voditeljicom Snježanom Delić prisjetit će se svojih glazbenih početaka, uspješnih nastupa na festivalima te sudjelovanju u šovu koji mu je donio veliku popularnost. Dotaknuo se i propuštenih prilika iz zdravstvenih razloga, a jedan od njih je i snimanje pjesme za film Toma, te je najavio nove glazbene projekte. Vrijeme za goste pratite i ovaj četvrtak od 21 sat u programu Radio Televizije Herceg Bosne.